S prozora se vidi odlična sezona uz Croatia osiguranje i PBZ. Razvoj turizma na ovim prostorima donio je više posla i malim iznajmljivačima, koji se za turiste bore udobnošću i brigom oko sitnih detalja koji čine dom. Kako ste se uopće odlučili za taj korak? Pa zato što smatram da je sigurno potrebita puno smještaja u ovom malom mjestu gdje ih nema previše i mislim da je to sigurno dobar put za budućnost. A kako ste se vi pripremili za iznajmljivanje? Pa mislim prvo i osnovno što sam htio da napravim jednu dobru, lijepu, krasnu kuću koja će sadržavati sve potrebite lijepe stvari za svijet koji dolazi, da im bude lijepo i ugodno. I također bi isto napomenuti da sam isto tako i sami početaka htio to sve skupa staviti u jedno osiguravajuće društvo da budu sigurni gosti i njihove stvari koje se nalazi i sam izabrao Croatiu koja ima povjerenje u tu kompaniju i tu kuću da mi to sve skupa osigura i da to krenemo s tim. S prozora se vidi odlična sezona uz Croatia osiguranje i PBZ.